Automobil. Prema nekima možda i najopasnije oružje koje će većini ljudi tokom života doći u ruke. No vozačka dozvola ne smatra se luksuzom, već civilizacijskim dosegom i svakodnevnom potrebom. Vožnja je naša sloboda, ali i nužnost. Stići od točke A do točke B, počevši od 18. Mogli bismo tako reći i da su rizici koji dolaze s vožnjom nužni, moralni, opravdani, etični. Etika ili filozofija morala filozofska je disciplina koja proučava načela moralnog djelovanja čovjeka. Istina, ta etika ponekad popusti za volanom, ali i drugdje u životu. Još jedan veliki etički izazov današnjeg doba su društvene mreže i konstantna potreba za povezanošću. Također civilizacijska nužnost koje se neki vozači ne odriču niti tokom vožnje. I tu onda naša subjektivna savjest dolazi u sukob sa kolektivnom savješću svog doba. Ali isto tako naša subjektivna savjest može biti modificirana, opravdana potrebama i ciljevima. A poslije molimo da nam se neetičnost i nesmotrenost oproste. I tako radimo nemoralne stvari iz moralnih razloga. Zgodno, zar ne?